Crvenkapica. Jednom davno živjela djevojčica koju su prozvali Crvenkapica po vunenoj kapi crvene boje koju joj je isplila njena baka. Kada se baka razboljela, kaže mama djevojčici: "Drago dijete, ispekla sam kolače i topli napitak da okrijepi našu baku, a ti joj odnesi." Djevojčica poslušno krene na put kroz gustu šumu. Sjeti se majčinih riječi da ne skreće s puta. U jednome trenutku pred Crvenkapicu iskoči vuk. Djevojčica se nije preplašila jer nije ni znala koliko strašan može biti. Vuk je upita: "Gdje si se uputila, djevojčice?" Crvenkapica odgovara: "Idem posjetiti bolesnu baku i nosim joj tople kolače." "A gdje živi tvoja baka?" uporno je ispituje. Djevojčica nije shvaćala namjeru prepredenog vuka, već mu objasni točno gdje baka živi. Zao vuk u sebi misli: kako slatka djevojčica, sigurno je slasni zalogaj od svoje bake." I odmah je osmislio podli plan kako da pojede i baku i Crvenkapicu. No, zato će mu trebati još vremena. Nagovori djevojčicu da bi baku sigurno obradovalo i stručak cvijeća, ali ga mora i ubrati. Djevojčica se razveseli ideji i skrene s puta brati cvijeće. U isto vrijeme vuk se potiho udalji i potrči prema bakinoj kući i zakuca na vrata. "Tko je?" upita baka. Vuk izmijeni glas i kaže: "Tvoja unuka, Crvenkapica, donijela sam ti kolače i topli napitak." Baka, ne sumnjajući, kaže: "O, mila moja, samo okreni kvaku i uđi." Vuk otvori vrata, jurne u sobu i u jednom zalogaju proguta baku. Odjene bakinu spavačicu i legne u krevet. Crvenkapica, sva ozarena što ima toliko lijepih poklona za baku, uđe u kuću i zatekne baku kako leži. Učinilo joj se malo čudno, ali pomisli da je to zato što je baka bolesna. Upita je: "Bako, zašto su ti tako velike uši?" "Da te bolje čujem," uzvrati vuk glumeći baku. "A zašto su ti tako velike oči?" "Da te bolje vidim." "A kako velike ruke imaš." "Da te mogu bolje zagrliti." "Ali bako, otkuda ti tako velika usta?" "Da te bolje pojedem," zaurla vuk i skoči iz kreveta i proguta Crvenkapicu. Vuk se toliko najeo da je ubrzo zaspao i počeo glasno hrkati. Šumom je prolazio lovac i čuvši čudne zvukove iz bakine kuće, dojuri tamo i ima što vidjeti. Vuka u krevetu odmah mu je bilo jasno da nešto nije u redu,
a vidjevši kako mu je veliki trbuh, uzme škare i raspori vuka. Iz trbuha izađe živa Crvenkapica, a zatim i njena baka. Dok je vuk još spavao, lovac ode nakupiti kamenje i ugura u vučji trbuh. Baka ga zašije. Kada se vuk probudio, bio je jako žedan i ode do bunara kako bi se napio. Ali kada se nagnuo od težine kamenja u svom trbuhu, padne u duboki bunar. Sve su to promatrali lovac, baka i Crvenkapica i bili presretni što su se konačno riješili strašnog vuka zauvijek. Još su neko vrijeme bili zajedno i uz kolače prepričavali nesvakidašnji događaj. A Crvenkapica je obećala sebi da će od sada uvijek slušati mamu što joj kaže i da neće više nikada skretati s puta.